Kako biste sada, kad biste podvukli crtu, ocijenili svoj dosadašnji rad, rad političke partije u kojoj se trenutno nalazite i rad gradske uprave? Pa svakako pohvalno. Ja sam rodom iz Piskavice i Piskavica je pre 12 godina bila u jednoj situaciji. Sada je jedno od najljepših mjesta u Republici Srpskoj za život, sigurno i za opstanak, sa svom infrastrukturom, sa novim domom, sa gradskom vodom, sa putnom mrežom, sa stanicama, sa najljepšom spomen crkvom, sa spomenikom. Znači, prvenstveno me interesovala razvoj moje mjesne zajednice, a svakako smo pomogli kao moj odbornički rad je i okolne mjesne zajednice i svih građana. Mislim da je napredak što se tiče ruralnog područja, a svakako i sve sam podržao projekte kapitalne u gradu, tako da smatram da je moj 12-godišnji rad bio zaista uspješan.